kad uđete u trgovinu, sve je skupo. Da li ćemo se ikad vratiti na one razine od prije 2 godine? Nećemo nikada. Znači, to nije nešto što možemo očekivati. To bi značilo da, recimo, cijene hrane su porasle i više od tog prosjeka, oko 30 i nešto posto u odnosu na ljeto 22. godine. One sigurno neće past sada za trećinu. To se neće dogoditi. Nažalost, kad kažemo da stopa inflacije pada, onda kažemo da promjena cijena pada prema onome što središnje banke imaju u principu kao cilj, a to je 2% rast cijena godišnje, koji je potreban da bi ekonomija mogla funkcionirati, da bi se relativne cijene mogle prilagođavati i tako dalje. Ali ovo da ćemo vidjeti, nećemo. Ono što jest istina, to je nešto što je najviše normalno građane pogodilo, zato jer je prehrana značajan udio u košarici koju ljudi troše. Otprilike trećina, gotovo nek 30% košarice je prehrana, i kada vam tu cijena poraste 30%, onda je to nešto što osjećate i što vam naravno utječe na životni standard. Ono što je bitno, međutim, je da te cijene hrane, čak su, ako gledamo na svjetskim tržištima, ne, su cijene sirovina poljoprivrednih, osnovnih, padaju. Znači, ne da se smanjuju stopa inflacije, one su pale, i to se sad polako prenosi, ali je potrebno dosta vremena u prehrambenoj industriji da se to prenese na krajnjeg korisnika, znači proizvode u samim dućanima. Zašto? Između ostalog zbog toga što oni obično rade ugovore na godinu dana. I sad, ako vi kupite šećer kad je bio skup, jasno, bez obzira što u idućih 12 mjeseci cijena padne, to će se tek u idućih 12 mjeseci vidjeti na cijeni proizvoda, ali i momentum rasta cijena hrane, kako mi to kažemo, momentum je tromjesečni na tromjesečni rast, je sada značajno pao, tako da ne očekujemo više da će cijene hrane značajnije rasti. Znači, ali nećemo ih vidjeti na one cijeni. To dobro, za godinu dana možda budu ipak... Pa ono što je tu bitno je porasle su cijene hrane, ali su porasle i plaće. Znači, realni dohodci prošle godine su rasli realno 5,7%. Ove godine očekujemo da će rasti 3,6%. Što znači da su u 2023. i 2024. za razliku od 2022. kad su pale realne plaće, u 2023. i 2024. plaće rastu brže nego što raste stopa inflacije. Tako da to u biti rješava onda problem standarda, a ne očekivanje da bi cijene mogle pasti na onu razinu. Cijene nekih proizvoda i sad padaju, ali ukupna stopa inflacije sasvim sigurno, ukupna razina cijena sasvim sigurno neće. Da. To se nikad ne događa. Znači, cijene se ne vraćaju na one iz 2000. ili iz 2010.